E ljudi, pozdrav, Igor je HCLHR, a ovo je Super Mario 3D World, jedna od najveselijih igara ove godine i svakako jedna od najboljih igara za Nintendo Wii U konzolu. Ja sam ovdje odmah u startu umro, tako da znate što možete očekivati od ostatka ovog videa. Biće katastrofa. Izabrao sam ovaj snježni level da vam pokažem malo kako igra funkcionira, kako neke nove mehanike funkcioniraju, a jedna od tih novih mehanika, to jest, ajmo reći, ne baš nova mehanika, nego čisto nešto što možete pokupiti i koristiti, je klizaljka koju ćete vidjeti upravo u ovome levelu. Imate i ove kugle snježne koje možete kupiti i tako dalje. Također imate i ove likove koji idu okolo i ne smetaju vam, oni su čisto duhovi drugih igrača, dakle ghostovi, ili ti ga neka vrsta replaya nečijeg prelaženja ovog istog levela. Dakle, neko je prešao već ovaj level, sve se to posnimilo, njihov put kroz level je dakle snimljen i igra jednostavno pošalje taj put kroz level, to njihovo prelaženje putem Miiverse-a direktno meni i meni u igru pošalje. I onda ja mogu vidjeti kako su oni prelazili level. I evo nam te klizaljke. Valjda ću uspjet ne zabit negdje u zid. Dobre. Ok, idemo se malo klizat. Evo checkpointa. Dobre. Evo ove mogu tamanit ovako s klizaljkom. To je dobro. Dođi vamo. Evo ga. Ok, idemo sad ovo probat pokupit sve. A, crveni novčić i ovi, jao, malo su preusko, a ovo nema tako širok krug, tako uzak krug skretanja, ne, ovog zadnjeg neću uspjeti kupiti, ne. Inače, ako pokupite svih 8 novčića prije nego nestanu, dobijete uvijek nešto, nekad je to život, nekad je to ne znam što. Ok, ovoga, da, morao sam se zabiti na kraju, kao što ste vidjeli, pregazio sam jadnog zeca, njega morate inače uhvatit. Ako se dobro sjećam, prvi put ste takvog zeca hvatali u Mario 64, dole u dvorcu, u tom hub svijetu. No dobro, uglavnom morate uhvatiti tog zeca i on vam obično da jednu zvijezdu. U svakom levelu treba skupiti 3 zvijezde, ima ih 3, ne morate baš skupiti 3, možete igru preći i bez da u svakom levelu skupite 3 zvijezde. Ja sam inače ovaj već jednom prešao i skupio sam samo 2, a tu je treća, vidite u gore, i ne znam kako doći do nje. To jest, znam, treba mi catsuit Mario, ali nemam ga i ne znam gdje bi ga pokupio. Dakle, riječ je o tom novom odjelu mačke koje je glavna stvar u ovoj igri. Mario na naslovnici igre je obučen upravo u to odjelo i tako dalje. A riječ je o odjelu koje vam dopušta da se dakle transformirate u mačku na neki način i možete se onda penjati po zidovima. Možete se brže kretati, lako ubijati neprijatelje i tako. Kao što vidite, svi ovi ghostovi, ovi duhovi drugih igrača su prije završili level od mene, ali oni nisu snimali i govorili i igrali u isto vrijeme, tako da zadovoljan sam sa svojim performansama. Nisam zadovoljan što nisam uspio naći način da pokupim tu zadnju zvijezdu kad već ponovo igram level, ali dobro. Sad ćete vidjeti kako izgleda taj pregled svijeta, pregled levela. Jednostavno, možete se kretati gdje god hoćete, dakle niste ograničeni kretanjem po ovoj liniji samo, ne morate ovako ići, već možete ići gdje god hoćete, pa čak malo istraživati taj svijet, naći neke tajne, možda nešto skriveno uvijek bude, idete, evo, našao sam nešto tu. Dakle, možete tako naći nekakve razne tajne, čak živote i tako dalje, a možete se sresti i s drugim igračima na ovaj način i pročitati njihovu poruku. Ovaj tu je stavio, nacrtao Bowsera i zvonce, to jest nije nacrtao, već koristio te neke stempove koje možete skupljati. Ovaj isto, ovaj je rekao da je ovo best level ever, valjda misli na ovaj. To bi bio World 3.7. Da, sjećam se ovoga i užasno je težak i mislim da neću njega. Idemo ovoga probati, ovaj ima vode, čini se zanimljiv. Prešao sam ga već jednom, ali malo sam zaboravio, sad ćemo vidjeti. Samo da uđemo. Da, ovo je definitivno jedan od onih koji počinje jako lijepo. Ovoga se sjećam. Imate ove svojevrsne žabe koji izbacuju hrpu novca i kao što ste vidjeli, prvo je bila skrivena ta žaba ovdje. Pogledajte ovaj dim. Malo. Kako su dobro napravili sve to. Osvjetljenje i grafika općenito fantastična u ovoj igri. Nintendo se stvarno iskazao. Ova trava izgleda odlično, vidjet ćete kad se malo smirim. Ako obratite pozornost da ima neku vrstu refleksije, sama trava
I, ovaj, i vidite da Mario stavlja za sobom tragove te trave i tako dalje. Da pričamo o više manje banalnim stvarima na koje su nas konzole poput PlayStation 3 i Xboxa 360 već navikle, ali ovdje to izgleda za nijancu bolje od onoga što su te konzole radile. Ipak Wii U je next gen konzola, koliko god možda hardverski nije previše snažan, ali ipak dolazi u toj generaciji, ima moderniji GPU i može više toga napraviti sa tim svojim grafičkim rješenjem, grafičkim čipom. Tako da primjećuje se definitivno nešto zreliji, primjećuju se da zreliji efekti osvjetljenja i ovaj depth of field efekti, dakle ono bluranje pozadine što se često vidi u Wii U igrama. Dosta lijepo to izgleda zapravo, dosta onako zrelo, nije kao u nekim PlayStation 3 i Xbox 360 igrama gdje to ne izgleda baš najbolje. I ovaj, eto, ova voda i cijeli taj sustav osvjetljenja i ovih likova koji izgledaju Mario, nikad nije izgledao bolje, realno, imam sačinjeni od mnoštva poligonića sitnih, geometrija je stvarno odlična. Uglavnom, ovo je dakle vodin level 1, to jest miješanje lagano, i kad imam ovaj tanuki suit, mogu ovako sa repom tamaniti protivnike. Jedna stvar koja me malo muči s ovom igrom, a mučila me i u 3D Landu, dakle to je prethodnik igre ove za 3DS, ovo sam već pokupio gore. Dakle, 3D Land recenzirali smo na HCL-u, ako se ne sjećate, to je dakle slična igra ovoj, samo za 3DS. Op, idemo gore. Slična igra u smislu na načina na koji ju kontrolirate, ali nikako ne po načinu kako su prezentirani leveli, kako je cijela igra zapravo predstavljena. Ovo je znatno bogatija verzija, ajmo tako reći. Dakle, jedna stvar koja me mučila u 3D Landu, a sada i u 3D Worldu, je čisto perspektiva. Stvar je u tome da nije uvijek najlakše ocijeniti gdje se vi nalazite u odnosu na protivnika. Evo, na primjer, ove ribe. Hoće li me ubiti ovdje ili neće? A hoće, dobro. Ok, nekako sam i mislio da hoće, normalno, ali moglo je ispasti i da neće. Jer je malo čudno. Evo, mogao bih ja, mislim, preživjeti ako stanem ovdje. Imate uvijek te sjene po kojima se možete ravnat, ali eto, niste sigurni, kažete, o ne, ubit će me i ništa ne bude. Vidite, ta perspektiva, o tome vam pričam, to neka zna biti malo zeznuto za pogoditi točno. Igra se dosta dobro, ovo sam isto bio već gore istražio, igra se dosta dobro nosi s tim problemom, ajmo reći, čisto podešavajući kut kamere, koja je fiksna, ali možete ju malo ovako, vidite, podešavati po potrebi. Dakle, mogu ja sad ovako igrati ako želim, ali ne više od toga. Dakle, nije u potpunosti slobodna za okretanje. Već je većinski statična i fiksna. Ajmo pokupiti ovo da si malo vrijeme nadožundamo. bježi Mario. Da, ovo je malo blesavo. Mogu li se ovdje popesti, čini mi se? Ne mogu. Mogu. Ovdje je nešto skriveno. Možda je tu zadnja zvijezda. Vjerojatno je, ovdje nisam bio. Da, čekaj. Je ovdje zvijezda? Je, evo, našli smo zadnju zvijezdu. To mi je drago. Barem da smo to riješili kad već ponovno igram level. Dobro, nećemo sad ovo kupiti, idemo van. Tu je vjerojatno kraj levela. Uf, tu imamo jednoga spavajućeg gumba. Okej. Ne može izaći iz vode, tako da nećemo ga previše maltretirati. Idemo do kraja levela. Tamo mi je bio jedan skriveni, ako ste ga vidjeli. Dobro, nema veze. Mislim da se mogu popet ovdje sa ovim skokom. Opa, kako se to radi opet? Evo ga. Evo ga. Dakle, postoji nekoliko različitih skokova kao i uvijek, koje Mario može izvršavati. Postoji naravno skok u dalj. Ovakav, zaletite se i ovako napravite. I to ću sad napraviti. I nisam uspio do vrha, nema veze. Imate skok koji sam sad pokazao iz čučnja. Nema onoga triple skoka. U biti ima triple skok. To ima kada tri puta za redom idete skočiti. To bi moralo biti. Da, ima mnoštvo raznih skokova. Ajmo mi još jedan level zaigrati. Ovo je dosta zabavno. Dajmo naći neki. Okej, ovo se pojavilo. Da, ovako se nekad često pojave stvari čisto na mapi i one ovako pomognu malo tu, ajmo reći, monotoniju, iako to nikad zapravo nije monotonija prevelika. Monotoniju platformiranja malo pomažu razbiti. Ovdje sada moram pogoditi iste ove.
Ne, loše, loše, loše. Loše. Ali dobro, imam dva ista, dobio sam 100 bodova, to jest jedan život, 100 ovih novčića, što je isto zgodno, cijenim i taj jedan život. koji bi još level mogli pokazati? Da, imate i posebne tipove levela, poput, gdje mi je onaj, ne taj. Vidite, ajmo mi na ovaj poseban level, da vidite kako to izgleda. Ovo je jedan onako od ljepših levela i interesantnijih, jer riječ je o, dakle, zadnjem levelu u svijetu, uvijek je nekako najatraktivniji, dobijete i malu animaciju ovako ispred. Marija se topom ispuca na Bowserov veliki zločesti vlak. U biti još niste na njemu, već morate skočiti do njega. I ovdje možete vidjeti kako su drugi igrači prelazili taj level. Zašto sam ovo napravio, mogao sam to i bolje odigrat. Ok, idemo ovo pokupit. Baš sam mislio da me ovo neće pogoditi. Zašto sam tako naivan? Zašto? Čemu? Ovo je bilo loše. Idemo probati ponovo. Morate vidjeti, ovdje postoji ona gljiva koja vas učini ogromnim, tako da možete gaziti sve pred sobom, dakle ne velikim. Ovo što sad vidite je kao veliki Mario, ali ne. Ova gljiva o kojoj pričam će vas učiniti ogromnim, nadam se će ovo pokupit. Oću, uspio sam pokupit, dobro. Vidite ovo, sad sam to stavio na glavu i sad ispucavam svoje male topovske kugle. Opa, dobro, ovo nije baš prošlo najbolje. Sad mi ne mogu ništa, dobro. Ovdje negdje bi mi trebao biti taj power up koji će me učiniti ogromnim. Ali, opa, dobro. Ovo je loše. Da, ovdje imate ove ogromne metke. Tog power upa nema, nažalost. A bio je negdje. Dobro, uspio sam ući ovdje. Što se desi? Dođem ovdje. Dakle, ovo je alternativan način prelaženja levela, već sam jednom prešao ovaj level, ali ovdje nisam ušao nikad. I ovdje možete vidjeti koliko lijepo to sve zajedno izgleda. Dobro, da, nisam uspio pokazati ogromnog Marija, što je šteta. Ali eto, što ćemo sad. Idemo do kraja, ovo je završna boss bitka sada. Te boss bitke su obično dosta lagane i jednostavne i brze. Ovo je čak malo zeznuta onako, ova se ženska nekako pretvori u klona. U tri klona i sad će biti 4 klona, morate naći pravoga i skočiti mu na glavu. Ove ghostove ću zapravo ugasiti jer mi samo smetaju malo. Ometaju mi, ne znam gdje je moj Mario. Tako da te ghostove možete ugasiti, moguće. Vidio sam negdje opciju. I to je to, prešli smo i taj level i sad možete vidjeti kako lijepo izgleda ova završna sekvenca. Pogledajte kakav je dizajn prekrasan. Pogledajte taj blur o kojem sam govorio iza. Koliko to lijepo je zblurano sve zajedno. Efekti vatre vrlo dobri. Svašta nešto lijepo. Da, ovi vidim skaču prvoklasno na vrh. Osim ovog jednoga. Hoću li ja to uspjet? Ne, nikako nisam uspio onaj skok u dalj napraviti. Nije mi primilo, to je skrivo sam ja stisao realno. U svom slučaju oslobodili smo tu malu Pixi ili kako se zove, jednu od njih, ima ih nekoliko koje su zatočene u tim dvorcima. I zahvalit ću vam se na gledanju videa, idem se nastaviti zabavljati u Super Mario 3D Worldu. Vama hvala na gledanju i lajkajte video ako vam se svidio, preplatite se na kanal ako još niste i vidimo se drugi put.